U gradu Rafahu, u južnom dijelu pojasa Gaze, raseljeni Palestinci moraju da stoje u redovima za toalet, vodu ili pak kako bi dobili komad hljeba. Ovi improvizirani kampovi su postavljeni odmah pored UN-ovih škola, gdje je većina raseljenih potražila utočište. Ta mjesta su pretrpana, a svaki dan stježe sve više ljudi. Škole su sada prenatrpane i nisu željeli da nas prime. Dakle, morali smo nabaviti drva i postavili smo ovaj šator. A ponekad nismo u mogućnosti ni da dobijemo vodu. Problem je doći do toaleta. Moja supruga i kćerka idu u školu kako bi koristile kupatilo. Nama, muškarcima, ne dopuštaju da ga koristimo. Prisiljeni da napuste svoje domove, sastavili su slabo izdržljive šatore, koristeći tkanine ili najlone, a sve to im pruža vrlo malo zaštite. Sve to je uzrok bolesti mnogih ovdje. Moja kćerka je bolesna od početka rata. Ovdje nemamo adekvatnih higijenskih uvjeta, a u blizini su kanalizacija i životinje. Postala je osjetljiva i često ima temperaturu i groznicu. Uz ograničenu medicinsku njegu i prenapučene prostorije, ovi ljudi se suočavaju s neposrednom opasnošću od epidemija. Bolesti se ovdje lako šire, pa je porodicama teško da ostanu zdrave. Došli smo iz Han Yunisa, a život ovdje je izuzetno težak. U ovom malom šatoru živi nas osmero. Moje kćerke se razboljevaju zbog nehigijenskih uvjeta. Nemamo izbora. Ovo je jedino mjesto koje smo uspjeli naći. Više od 1,5 milijuna Palestinaca, od kojih su većina raseljeni sa sjevera pojasa, zarobljeno je u 63 kvadratna kilometra u Rafahu. Imaju veoma malo hrane zbog izraelskih ograničenja ulaska pomoći u Gazu i nakon skoro 6 mjeseci izraelskog rata u Gazi, pronaći osnovne životne potrepštine za ove ljude je svakodnevni izazov. Merdisa Ahmetagić-Ferić, Al Jazeera.